Dobar dan, lijep pozdrav. Ovo je matematika šesti razred, vidolekcija konstrukcija kutova. Ja sam Ivica Grigurec, magistar edukacije matematike i fizike, učitelj, savjetnik. Nakon ove lekcije moći ćete konstruirati kuteve određenih veličina i primjenom stečenih znanja i vještina rješavati zadatke. Upute za rad. Potrebno vam je papir, olovka, geometrijski pribor i bojice. Računalo, ako se služite GeoGebrom. Kod primjera zaustavite video lekciju i pokušajte zadatke riješiti sami. Riješite kviz, odnosno zadatke, na kraju lekcije. Po potrebi se vratite i pogledajte ponovo. Zadatak prvi. Koje kutove prepoznajete na zastavi Češke? Možemo li ih konstruirati? Kao što sam već znao prije reći, zastave možete nacrtati na papiru na kvadratiće, izrezati iz kolaža, složiti od Lego kocke ili izraditi u GeoGebri. Evo ovako izgleda zastava Češke. Kao što vidimo, sastoji se od tri polja, dva četverokuta i jedan trokut. I nas zanima koje kutove prepoznajemo na zastavi Češke. Kao što sam rekao, zastava Češke je u obliku pravokutnika, a njegovi su unutarnji kutevi pravi. Podijeljen na dva sukladna četverokuta i jednakostraničan trokut. Znači, vidimo da imamo kuteve od 90 stupnjeva, kuteve od 60 stupnjeva, kuteve od 30 stupnjeva, kuteve od 150 stupnjeva. Kada bismo znali konstruirati kut veličine 60 stupnjeva, mogli bismo konstruirati i sve ostale kutove. Znači, zadatak drugi, nacrtaj kružnicu središta S i radijusa R. Na kružnici nacrtaj točku T, te od nje u smjeru suprotnom od kazaljke na satu s obzirom na središte S nanesi radijus kružnice. Što primjećeš? Idemo prvo to zajedno nacrtati. Idemo korak po korak, nacrtat ćemo točku S i točku recimo T. To će nam ujedno biti i radijus kružnice. Zatim ćemo nacrtati pomoću šestara kružnicu. I sada ćemo po kružnici nanositi radijus. Označit ćemo točke sjecišta. Mi smo zapravo na ovaj način ako uzmemo samo ovaj jedan dio kruga, znači kružni isječak, konstruirali kut od 60 stupnjeva. Idemo sad to još malo objasniti kako se to zapravo radi. Znači, radijus po kružnici smo nanijeli 6 puta. Svaki dio duljine luka između dva susjedna sjecišta je 1/6 duljine kružnice. Kako je puni kut veličine 360 stupnjeva, svaki je kut u središtu kružnice dobive na ovaj način veličine 60 stupnjeva. Ako se pri crtanju kutova koristimo samo ravnomol ili jednim trokutom i šestarom, kažemo da smo ga konstruirali. Pogledajmo kako se zadatak može riješiti u GeoGebri. Evo, nadam se da vam je sad jasnije kako
možete konstruirati kut od 60 stupnjeva. Naravno da vi ne morate crtati cijelu kružnicu, dovoljno je samo luk, recimo negdje od točke T1 pa negdje do točke T3 i onda nanijeti samo, kao što ćete vidjeti kasnije, jedan ta radijus. Kako konstruirati ostale kuteve na zastavi Češke? Znači, imali smo kut od 30 stupnjeva, pa kako već znamo konstruirati kut od 60 stupnjeva, ako ga podijelim sa 2, dobit ću kut od 30 stupnjeva. 90 stupnjeva, kut od 90 stupnjeva mogu konstruirati kao kut od 60 stupnjeva, na koji ću dodati kut od 60 stupnjeva podijeljeno sa 2, to je onda 60 stupnjeva plus 30 stupnjeva. 150 stupnjeva mogu konstruirati tako da zbrojim kuteve od 60 plus 60 stupnjeva i još tome dodam kut od 30 stupnjeva. Ili 150 stupnjeva da kut od 90 stupnjeva, kada ga konstruiram, dodam kut od 60 stupnjeva. Vidjet ćete kasnije da postoji i druge kombinacije, ali po mojem mišljenju ove se najčešće koriste. Evo ga, kut od 30 stupnjeva. Krenut ćemo opet, nacrtat ćemo si dvije točke, znači moram kut od 60 stupnjeva podijeliti na dva jednaka dijela, tu ću koristiti simetralu kuta. Pa evo da vidimo, znači nacrtao sam si dvije točke, kroz točke A i B ću povući polupravac tako da mu je početna točka u točki A, uzet ću šestar udaljenost od A do B i ono kao što sam već rekao, nacrtat ću samo dio kružnice i onda ću taj radijus nanijeti po luku. Tu gdje bi se recimo presjeklo, bit će točka B1. Na ovaj način ja sam konstruirao kut od 60 stupnjeva. I sada ga samo simetralom kuta moram podijeliti na dva jednaka dijela. Znači zapiknem, kao što vidite, u točku B i B1. Gdje mi se presjeklo, tu će biti recimo točka S. I konstruirao sam kut od 30 stupnjeva. Pogledajmo, ako vam je lakše, kako to izgleda kada se konstruira u GeoGebri. Znači, nacrtao sam polupravac, znači postupak je isti. Sad pitanje, možda će se neko pitati, pa zašto svaki crtež dva puta imamo? Znači, prvo da crtam rukom, a drugo da je nacrtan u GeoGebri. Možda će neki imati problema sa držanjem šestara, da vide kako se šestar drži, kako se koriste trokuti kada se nešto radi, a u tom trenutku možda vam smetaju moje ruke. Pa nešto i ne vidite točno što sam ja nacrtao, što sam ja označio, pa onda ovako još kada se po to pogleda izrađeno u GeoGebri, mislite da na taj način dobijete puniju sliku i da će vam biti puno lakše shvatiti kako nešto iskonstruirati. Kut od 90 stupnjeva. Da vidimo kako ćemo to riješiti. Nacrtat ću dvije točke i kroz nje povući pravac sa početkom u točki A. Uzet ću šestar i jedanputa zašestariti po kružnici. Sada ću taj radijus još jedanputa zašestariti i sada ću, znači, ovaj kut od C od 120 stupnjeva koji sam nacrtao je, recimo, podijeliti simetralom kuta na dva jednaki dijela. Znači imam 60 plus 30 i to je 90 stupnjeva. Sam isto tako mogao napraviti, konstruirati kao kut, tako da ispruženi kut simetralom kuta podijelim na dva dijela. Pogledajmo sada kako se to može nacrtati. Znači, imam ispruženi kut,
Nađem dvije točke svake s jedne strane koje su jednako udaljene od vrha A, odnosno od točke A, i sada jednostavno taj ispruženi kut simetralom kuta podijelim na dva jednaka dijela. Znači nacrtam simetralu kuta i evo, još jedan način kako konstruirati kut od 90 stupnjeva. Kut od 150 stupnjeva. Pa 150 stupnjeva ću dobiti, pošto već znam konstruirati kut od 90 i kut od 60 stupnjeva, tako da ta dva kuta jednostavno zbrojim, odnosno da jedan konstruiram do drugog tako da imaju jedan zajednički krak. Pogledajmo kako sam ja to konstruirao. Znači, krenuo sam od točke A, nacrtao sam jedan polupravac, označio točku B na njemu, B crtica, i sada sam uzeo šestar, znači onaj luk koji već sam prije radio, nanjeću jedan puta luk, to je 60, nanjeću još jedan puta, to je 120, znači ću, točke presjeka. I sada ću konstruirati kut od 90 stupnjeva kao simetralu ovog kuta od 60 koji zatvaraju između točaka B1A i B2. To ću recimo presjek luka i simetrale označiti kao točku S1, može. I označit ću da je to naravno pravi kut. I moram to sada još dalje dovršiti, znači ima 90. Zapravo meni na 120 fali još 60, pa sam samo prenio točku ovu S1 na drugu stranu, to je isto kao da sam tu radio ovoga kut od 60 stupnjeva ili 30 plus 30, 60, i evo ja sam konstruirao kut od 150 stupnjeva. Pogledat ćemo ponovo naravno kako je to izgledalo u GeoGebri kad bi se radilo, ako su vam moje ruke smetale. Kad sam crtao, znači ispruženi kut, nađem točke koje su s jedne i s druge strane jednako udaljene od točke A, to su B i B crtica. Sada konstruiram simetralu kuta, znači da ovaj ispruženi kut podijelim na dva jednaka dijela, imam pravi kut. I sada ću uzeti šestar od A do B, znači radijus, i zašestariti po kružnici. I naravno, pošto imam ovdje 120 minus 90 je 30, pa sam ovu točku prenio na drugu stranu, znači evo imam kut od 150 stupnjeva. Zadatak 3. Koje kutove prepoznajete na zastavi Mauritiusa? Možemo li ih nacrtati upotrebom ravnala i šestara? Podsjetimo se što znači upotreba ravnala i šestara, to kažemo da onda kuteve konstruiramo. Naravno, ono staru priču, zastave možete nacrtati na papiru, na kvadratiće, izrezati iz kolaža, složiti od Lego kocaka ili izraditi u GeoGebri. Evo, zastava Mauritiusa izgleda ovako. Prokomentirat ćemo prvo od čega se ta zastava sastoji, koje geometrijske likove na njoj prepoznajete. Znači, zastava Mauritiusa u obliku pravokutnika, podijeljena na četiri sukladna pravokutnika različitih boja, i zapravo svi kutovi su pravi kutevi, te se onda mogu konstruirati. Kao što možete vidjeti,
Ja nisam sve kutove ovdje označio kao takve, znači označio sam kutove na pravokutniku, to su 90, i na jednom polju. Pošto su polja međusobno sukladna, znači da imaju sve kuteve jednakih veličina. Koje kuteve možemo konstruirati kao kombinaciju veličina dvaju konstruiranih kutova? Sjetite se da smo to već koristili, kao 90 stupnjeva smo konstruirali kao 60 plus 30. Evo, kao što možete ovdje vidjeti, vi ćete to još znači, sami doći do nekih zaključaka. Ako imamo kut od 75 stupnjeva, to je zbroj može biti 45 plus 30. Naravno, postoji 60 plus 15. Ja sam smatrao da vam je ovo jednostavnije. Znači, od kuta 90, od 105, 120 stupnjeva, 135 i 150. To je kada zbrajamo veličine. A isto tako možemo i veličine oduzimati. Ovo su samo neke od kombinacija. Naravno da tih kombinacija postoji puno više ako se baziramo samo na kut od 15, 30, 45 i 60 stupnjeva. Možemo li konstruirati sve kutove na zastavi Gvajane? Znamo da je crveno polje u obliku jednostraničnog trokuta, unutarnji kut u žutom polju omeđen bijelom i crnom prugom i kut u zelenom polju do njega jednakih su veličina. Možda vam to ne govori puno, ako prvo ne pogledate kako izgleda zastava Gvajane. Znači, evo vidimo, crveno polje je u obliku jednostraničnog trokuta. Okay. I ovo žuto polje, omeđeno bijelom i crnom prugom, to su tanke pruge, mi mi rekli čak da su to dužine, i kut u zelenom polju do njega jednake su veličine. Idemo prvo izanalizirati koje kutove i što prepoznajemo na zastavi Gvajane. Zastava Gvajane u obliku pravokutnika, svi unutarnji kutevi njegovi su pravi. Evo ga, ja sam znači samo dva uzeo zato jer imam s druge strane puno tih likova, pa će mi onda biti prezatvoreno ako sve označi. Crveno polje u obliku jednakostraničnog trokuta. To znam da su onda svi kutevi od 60 stupnjeva. Žuto polje u obliku jednakokračnog trokuta iz kojeg je izrezano crveno polje. Okay. A zapravo, pošto su mi ovaj gornji dio kuta, znači žuti u vrhu lijevo, jednak zelenu, znači ovo žuto omeđena sa crnom i bijelom prugom jednaka zelenoj, pošto je kut u pravokutniku unutarnji 90 stupnjeva, tada svaki od njih iznosi po 15 stupnjeva, znači 90 manje 60 je 30, pošto ima 2 to je 15, i onda ove ostale mi nije problem izračunati. Zašto je ovdje 300 stupnjeva? Pa puni kut ima 60, 360 stupnjeva, kad oduzmem 60 dobit ću da je 300. Sada sam riješio i žuto polje, i zeleno polje je raznostraničan pravokutan trokut, i onda vidim da je znači ovaj gore uz žuto, uz bijelu liniju koju smo spominjali u zadatku 15 stupnjeva, ovaj nasuprot je 75 stupnjeva, imamo pravi kut, znači zbroj kuteva u trokutu je 180 stupnjeva, te mogu zaključiti da se svi kutevi na zastavi Gvajane mogu konstruirati. Sada trebamo konstruirati kut od 15 stupnjeva, njega još nismo konstruirali. E sad, ja sam ovdje nisam namjerno stavio kako sad konstruirati taj kut od 15 stupnjeva. Sjetite se kako smo konstruirali kut od 30 stupnjeva. A kut od 30 stupnjeva konstruirali smo tako da smo kut od 60 stupnjeva, koji nam je recimo bilo jednostavno konstruirati, simetralom kuta podijelili po pola i dobili smo svaki kut od 30 stupnjeva. E sad, kako bismo od 30 stupnjeva dobili 15 stupnjeva? Vrlo jednostavno, konstruiramo kut od 60, simetralom kuta ga podijelimo na dva jednaka dijela, dobili smo kut od 30 stupnjeva, i sada taj jedan kut od 30 stupnjeva simetralom kuta podijelimo na dva jednaka kuta i dobili smo
kut, konstruirali smo kut od 15 stupnjeva. Evo, pogledajmo kako to zapravo onda izgleda. Znači, nacrtat ću polupravac, konstruirat ću kut od 60 stupnjeva, to smo već radili, konstruirat ću kut od 30 stupnjeva, ok, označit ću točku gdje mi se presječe simetrala kuta sa lukom, zapiknut ću šestar u točku B i B crtica i zašestariti, tu gdje mi se presječe bit će točka S1, i kada kroz točku A i točku S1 povučem polupravac, konstruirao sam kut od 15 stupnjeva. Sad, kako konstruirati kut od 75 stupnjeva? Pa, to je kut od 90 stupnjeva, ako od njega oduzmem kut od 15 stupnjeva, dobit ću kut od 75 stupnjeva. Kut od 90 stupnjeva i kut od 15 stupnjeva već smo konstruirali. Sad, kako konstruirati kut od 90 stupnjeva? Pa, ja sam se ovaj puta odlučio za ispruženi kut. Znači, odmah sam si nacrtao točku A, i točku B preko koje ću gledati dvije točke koje se svaka nalazi na jednom kraku ispruženog kuta, koje su jednako udaljene. Uzet ću šestar od A do B i zašestariti na drugu stranu, to je ona točka koja je jednako udaljena, ali je na drugoj strani od točke A, to je znači bit će točka B crtica. I sada ću taj ispruženi kut simetralom kuta podijeliti na dva jednaka dijela. Znači, imam kut od 90 stupnjeva. Nacrtat ću simetralu kuta, označiti točke sjecišta. Imam kut od 90 stupnjeva. U redu. Na taj kut, od toga kuta od 90 stupnjeva, moram oduzeti kut od 15. Ja sam prvo konstruirao 60 i sada, ovdje sam si malo podebljao da se vidi gdje je ova točka, ja ću sad zapravo ovaj kut, koja je razlika od 90 do 60, simetralom kuta podijeliti na dva dijela. Znači, još sam bolje prošao i još sam to brže riješio, nisam trebao konstruirati kut od 30, jer on je razlika kuta 90 manje 60. Označit ću točke, točku sjecišta. I evo, konstruirao sam kut od 75 stupnjeva. Opet, ako su vam malo smetala moje ruke ili nešto niste dobro vidjeli što ja radim, evo sada istu stvar ćemo ponoviti u GeoGebri, samo ovaj puta sad naravno kao i svaki puta nećete vidjeti šest. Znači, postupak je identičan, nacrtao sam ispruženi kut, našao dvije točke koje su jednako udaljene od vrha kuta, simetralom kuta ispruženi kut podijelio na dva jednaka dijela, zatim sam uzeo šestar od A do B, zašestario iz točke B, tu mi je točka B2 recimo, i sada ću ovaj kut, znači razliku od 90 do 60, to je 30 stupnjeva, simetralom kuta podijeliti na dva jednaka dijela kako bi dobio kut od 15 stupnjeva. I onda, kada od 90 oduzmem 15, konstruirali smo kut od 75 stupnjeva. Zadatak 5. Konstruirajte kut od 45 stupnjeva koristeći se kutom od 60 stupnjeva i simetralom kuta. Pitanje je kako od 45 stupnjeva doći do 60 stupnjeva. Znači, ja sam ovdje označio da je kut fi veličine 45 stupnjeva. To mogu jednom malo složenijom kombinacijom, a to je da kut od 60 stupnjeva podijelim simetralom kuta na dva jednaka dijela i da onda
60 stupnjeva podijelim dva puta simetralom kuta, znači prvo podijelim po pola, pa onda još jednu polovicu po pola, znači podijelio sam sa 4 i zapravo to je zbroj kuteva od 30 i 15 stupnjeva. Pogledajmo kako to sada iskonstruirati. Znači nacrtat ću polupravac, kut od 60 stupnjeva, to mi više ne bi trebao biti problem. I sad ću taj kut od 60 stupnjeva simetralom kuta podijeliti po pola. Zatim ću ovu polovicu od 30 stupnjeva podijeliti isto simetralom po pola i imam znači 30 stupnjeva i sad plus 15 stupnjeva i to je kut od 45 stupnjeva. Sljedeći zadatak, sličan, ali malo drugačiji, znači konstruirajte kut od 45 stupnjeva koristeći se kutom od 180 stupnjeva i simetralom kuta. Znači, opet mi je za fi kut, znači to je 45 stupnjeva, tako da zapravo 180 kad bih podijelio sa 4, dobio bi da je to 45. Znači, što ću napraviti? Pa zapravo ću 180 stupnjeva simetralom kuta podijeliti na dva jednaka dijela, znači na dva jednaka kuta, i onda ću jedan od tih dijelova podijeliti simetralom kuta po pola. Ili znači kao da 90 stupnjeva dijelim sa 2. Pogledajmo kako to možemo napraviti. Znači opet prvo ću naći kut, ispruženi kut i njega ću simetralom kuta podijeliti na 2 jednaka kuta, na 2 jednaka dijela i konstruirao sam kut od 90 stupnjeva. Znači pravi kut. E sada, taj kut od 90 stupnjeva moram podijeliti po pola. Tamo gdje mi se simetrala sječe sa klupkom, označit ću točku i zašestarit ću iz točke B, u ovom slučaju B dvocrtica, kako bih konstruirao simetralu kuta i evo, na dva različita načina pokazao sam kako se može konstruirati kut od 45 stupnjeva. S pomoću poveznice ili QR koda možete otvoriti zadatke čim ćete rješavanjem uvježbati ovaj dio gradiva. Lijep pozdrav!